što uzrokuje osip iz grlića u ustima. Streb grlo osip, također poznat kao grimizna groznica, je uzrokovana prisutnošću streb grla infekcije potaknut izloženo streptococu z bakterija grupe. Često se javljaju u djece i adolescenata, osobe s ovim stanjem razvijaju osip na koži koji se može pojaviti na svojim udovima i torzu, kao i drugi simptomi slični gripi predstavljajući s tradicionalnim infekcije streb grla, liječenje streb grlo osip obično uključuje administraciju antibiotika kako bi se uklonili infekcije i spriječiti komplikacije. Bakterija streptokoka koja izaziva osip streb grla je agresivna i može se lako širiti bliskim međuljudskim kontaktom. Simptomi grimizne groznice obično se pojavljuju unutar nekoliko dana nakon početnog izlaganja bakterijama streptokokima. Pojedinci često razvijaju crveni osip koji se pojavljuje na vratu i gornjem torzu prije širenja na ekstremitete, uključujući udove i brojke. Teksturiran u svom izgledu, osip uzrokovan toksinom agresivno se širi po tijelu i općenito traje najmanje jedan tjedan. Istovremeno se manifestira sa strep grlo osip, pojedinci i svibanj također razviti karakteristične znakove tradicionalnih strep, uključujući i grlobolja i glavobolje. Nije rijetkost da simptomatski pojedinci imaju poteškoća s jedenjem i pićem zbog nelagode koju stanje uzrokuje u grlu njegov jezik također može poprimiti crvenkastu, natečenu pojavu koja pridonosi njegovoj ili njezinoj oralnoj nelagodi. Dodatni znakovi streb grlo osip uključuju groznicu, zimica, trbušne nelagode, i opći osjećaj ahines. Komplikacije, povezane s osipom grla u ustima rijetko se javljaju s primjenom brzog i odgovarajućeg liječenja. Međutim, kada se simptomi pojedinca ignoriraju, infekcija se može proširiti i ugroziti funkciju organa i uzrokovati trajno oštećenje. Ako se ne liječi, strebarl osip može proširiti na područje u glavi, u konačnici rješavanje u sinusima, ušima ili mozgu. Funkcija organa također može biti ugrožena ako se infekcija i naknadna upala pojavljuju u srcu, plućima ili bubrezima. Dodatne komplikacije mogu također uključivati nastanak, apscesa, upalu pluća i meningitis. Napredak u suvremenoj medicini smanjio je prijetnju koja se pojavila nakon što se pojavio osip na vratu. Smatra se liječljivim stanjem, crvenu groznicu se može diagnosticirati uz pomoć fizikalnog pregleda i kulture grla. Primjena kulture grla uključuje brisanje grla pojedinca u području blizu krajnika, kako bi se dobio uzorak sline koji se može podnijeti na laboratorijsku analizu kako bi se utvrdio uzrok infekcije. Antibiotski lijekovi, kao što su klaritromicin i penicilin, obično se propisuju za agresivno iskorjenjivanje bakterijske prisutnosti i infekcije. Kako bi se spriječio razvoj komplikacija Pojedincima se preporuča da se strogo pridržavaju režima liječenja koje preporučuje liječnik. Zbog lakoće širenja bakterije strep, bliski međuljudski kontakt općenito se obeshrabruje za simptomatske osobe, uključujući dijeljenje čaša za piće ili pribor za jelo. Proaktivne mjere, kao što su redovito pranje ruku i pokrivanje usta prilikom kihanja ili kašljanja, također se potiču da spriječe širenje bakterija streptokoka.